Pozdrav svima i dobrodošli na Domovinski štit, mjesto gdje zajedno analiziramo vojne teme. Ako vam se sviđa što radimo ovdje, ostavite like, komentirajte i pretplatite se. Krenimo u današnju temu. Hrvatska je nedavno napravila nužan korak u svom programu modernizacije vojske i opremanja naprednom vojnom tehnologijom, realiziranjem prijedloga Ministarstva obrane za nabavu bespilotnih letjelica Bayraktar TB2 od turskog proizvođača Baykar. Ova nabava označava važan trenutak u jačanju obrambenih sposobnosti Hrvatske, a presudna suradnja dogodila se nakon potpisivanja sporazuma između Baykara i hrvatske tvrtke Orka za integraciju FPV dronova u Bayraktar TB2 UAV. Ovaj sporazum potpisan je u okviru sajma obrane, zrakoplovstva i svemira Saha Expo održanog u Turskoj. Posebno nam je interesantna suradnja između poznate hrvatske tvrtke Orka i turskog proizvođača Bayraktara. Prije nego što se usmjerimo na analizu potencijalnih aspekata ove suradnje, treba spomenuti neke činjenice. Hrvatska je postala 5. balkanska zemlja koja će posjedovati bespilotne letjelice Bayraktar TB2, nakon Rumunjske, Albanije, Kosova i Bosne i Hercegovine. Također, Poljska je jedna od značajnijih NATO članica koja ima ovaj sustav u svom arsenalu. Ove činjenice imaju važnost jer otvaraju prostor za širu regionalnu suradnju između ovih zemalja, barem u kontekstu korištenja ove platforme. A moguće su i šire suradnje, s obzirom na broj država u svijetu koje ga posjeduju u svom arsenalu. Zajednička suradnja mogla bi obuhvatiti nekoliko područja, kao što su osnivanje zajedničkih obučnih centara za operatere Bayraktara, zajednička logistička rješenja i usklađivanje infrastrukture potrebne za održavanje letjelica. Također, moguće je da će ove zemlje u budućnosti organizirati zajedničke nabavke, dijeliti informacije o obuci i operacijama, te organizirati zajedničke treninge i vježbe. Kroz ovakvu suradnju, zemlje Balkana mogle bi stvoriti efikasniji sustav upravljanja bespilotnim letjelicama, čime bi povećale svoju operativnu učinkovitost i smanjile troškove. Također, integracija hrvatske FPV tehnologije u ovaj sustav predstavlja iskorak u domeni bespilotnih letjelica i jača poziciju Hrvatske kao inovativnog partnera u razvoju obrambenih tehnologija. Uz to, dodatno učvršćuje suradnju u području obrane, čime se povećava sigurnost svih uključenih. Ono što ovu tehnologiju čini još posebnijom je činjenica da je u potpunosti hrvatskog porijekla, od dizajna do proizvodnje. To nam daje konkurentsku prednost na globalnom tržištu i omogućava nam da ponudimo rješenja koja su sigurna, pouzdana i neovisna o trećim stranama. Uloga FPV dronova na bojnom polju. FPV First Person View. Dronovi su bespilotne letjelice visoke sposobnosti manevriranja, kod kojih korisnik može vidjeti sliku uživo s kamere kroz naočale ili ekran. Pogotovo u Ukrajinsko-ruskom ratu, ovi jeftini, lako dostupni i učinkoviti dronovi pokazali su se neprocjenjivim. Njihova sposobnost da pruže realno vrijeme video prijenos s bojišta omogućila je ukrajinskim snagama da izvedu brojne uspješne operacije, od izviđanja i nadzora do direktnih napada na neprijateljske ciljeve. Zahvaljujući svojoj niskoj cijeni i jednostavnosti upotrebe, FPV dronovi su postali nezaobilazni dio arsenala mnogih vojski. Ovi dronovi su se pokazali izuzetno učinkovitima u izviđanju, nadzoru i izvođenju preciznih napada. Ukrajinski sukob je jasno pokazao kako čak i mali i relativno jeftini dronovi mogu imati veliki utjecaj na ishod bitke. Što može pružiti jedna hrvatska tvrtka kroz ovu suradnju? Kao vodeći igrač u razvoju FPV i RR tehnologija, bez ikakve sumnje, Orka je više nego sposobna proizvoditi FPV dronove, koji će biti prilagođeni nošenju u Bayraktarima i izvršavanju niza misija, od izviđanja i nadzora do ciljanja i napada. Na temelju proučavanja civilnih varijanti dronova koje je razvila Orka, kao i relevantnih tehničkih detalja, možemo zaključiti da ova kompanija posjeduje potrebnu ekspertizu za proizvodnju visokoperformansnih FPV dronova. Ovi dronovi bi mogli biti prilagođeni za različite namjene, uključujući izviđanje, nadzor i napad.
Njihova brzina, agilnost i sposobnost nošenja različitih tereta čine ih potencijalno vrlo učinkovitim alatom u različitim operacijama. Integracija FPV dronova u operativnu sliku Bayraktara TB2 predstavlja tek početak jedne nove ere u vojnoj avijaciji. Budući razvoj tehnologije omogućit će stvaranje još sofisticiranijih sustava koji će omogućiti autonomni rad, koordinirane napade i integraciju s drugim vrstama oružja. Na taj način, kombinacija Bayraktara TB2 i FPV dronova bi mogla postati standardna oprema u mnogim vojskama svijeta, transformirajući način na koji se vode ratovi. Takav iskorak u domeni zračne obrane znači da mali, ali izuzetno agilni dronovi mogu djelovati kao svojevrsni štit za veće bespilotne letjelice. Njihova primarna uloga bila bi otkrivanje i ometanje protuzračnih sustava, privlačenje vatre na sebe, samim time pružanje Bayraktaru sigurnije okruženje za izvršavanje misije. FPV dronovi bi mogli biti opremljeni lažnim ciljevima, uređajima za elektronsko ometanje ili čak eksplozivom za samouništenje, čineći ih idealnim sredstvom za smanjenje rizika od obaranja glavnog cilja. Integracija FPV dronova s Bayraktarom TB2 predstavlja tek početak. Budućnost donosi još naprednije tehnologije koje će omogućiti još veću autonomiju, inteligenciju i koordinaciju između ovih bespilotnih letjelica. Možemo očekivati razvoj rojeva dronova koji će djelovati kao jedinstvena sila, sposobna izvršavati složene misije s visokom razinom preciznosti i autonomije. I ono što je najbitnije u čitavoj priči je činjenica da je jedna hrvatska tvrtka našla svoje mjesto pod suncem u toj priči. Za našu zemlju to je značajan tehnološki potencijal i svakako je smjer u kojem treba dalje ulagati. U slučaju prirodnih katastrofa. Uz svoje sigurnosne zadaće, uloga ovih bespilotnih letjelica je da pruža aktivnu ulogu u civilnim zadaćama kao što su katastrofe poput potresa i poplava, operacije potrage i spašavanja, praćenje neregularnih migracija i gašenje šumskih požara. Nikako ne smijemo smetnuti s uma koliko mogu biti razorne prirodne katastrofe koje mogu za kratko vrijeme nanijeti veću štetu nego neki ratni sukob na nekom području za kraće vrijeme. Iskustva iz Turske. Tijekom razornih potresa koji su pogodili Kahramanmaraš u veljači 2023. godine, turske bespilotne letjelice Bayraktar TB2 pokazale su se neprocjenjivim u operacijama potrage i spašavanja. Ove letjelice, koje su prethodno sudjelovale u humanitarnim misijama nakon potresa u Elazu 2020. godine, ponovno su dokazale svoju učinkovitost. I za kraj, da prokomentiramo ovu samu nabavku Bayraktara za hrvatske oružane snage. Što reći, dobro je da se napokon krenulo u tom smjeru da Hrvatska koliko toliko hvata korak s ovakvom vrstom tehnologija koje su u današnjem vremenu standard i potreba. Nadamo se da je ovo tek početak i da će Hrvatska u skorijoj budućnosti razmišljati o dokupu od barem još 6 takvih bespilotnih letjelica. Naravno, uputno bi bilo da se razmisli i o nabavci Bayraktar TB3 varijante, koja je svakako potentnija. Nesumnjivo, ova nabavka, kao i daljnja ulaganja, znatno će ojačati našu vojsku i njenu spremnost da odgovori na moguće ugroze u budućnosti. To je sve za danas. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentirajte i pretplatite se za još analiza i tema. Do sljedećeg puta, ostanite snažni i budni.